Naprijed. Da, nešto nije u redu. S tobom? Ne, s tobom. Nosiš maminu maramu. To radiš kad nešto nije u redu. Jesmo li te naljutili? Jako mi je žao ako jesmo. Znaš, nema puno ljudi kojima leže društvene igre. To ti je tako. Ne, ma nije to. Ali što je onda? Ma samo ne bih htjela nešto uprskati. Kako uprskati? Pa sve ti ide od ruke. Joj, Elza, kad ćeš se vidjeti onako kako te ja vidim? Što bih ja bez tebe? Uvijek ću ti biti tu. Znam što ti treba. Hajde, dođi. Što? Kako bi mama rekla, u zagrljaj, u šuškavanje. Tamnom moru sjevera teče rijeka puna sjećanja. Znam što sad radiš. Dijete plovi zemljom sna.